Impresije. Tragovi u snijegu su se predali suncu. Izgledam naivno. Crni biseri leže po uglovima sobe. Mačka začuđeno gleda. Ne prede više, samo još grebe. Pametno šuti. Zec je u šumi, hladno mu je. Tamo je još zima. Ne zapitkujem predmete. Dama iz rukava čeka na pobjedničko slavlje. Ptice su izgubile smjer. Pravilan odgovor više nije moguć. A tko bi inače opet stanovao u opustošenom gnijezdu? Bušim tugu i možda ću je već sutra objesiti oko vrata. Magična tipka. Misteriozni osmijeh. Tajanstvene poruke, putovanja u drugi kraj. Naša nježnost se odavno zgrčila u sebe. Ne dijelim više misli, samo još ponekad svoje tijelo. Mrlje na plahti su odavno već izblijedile. Nespretno se izvijam ispod tvog života. Hvatam izdahe ustajalog zraka i mirno čekam da neko pritisne, poništi budućnost.